Hej, bok svima, ja sam Anđa. Nije mi bilo nekoliko dana zato što još uvijek nemam inspiracije. Gledam jedan svoj video koji se zove Oralni orgazam. Ima 49.000 pogleda, jer stvarno seks je to što nam je svima najzanimljivije. Pa zašto onda ne bi ovaj video bio o seksu? Kada sam bila u modalitetu Access Consciousness, čula sam zanimljivu perspektivu na seks. Seks nije kopulacija, ulazak dvaju dijelova tijela jedan u drugo, recimo ljubljenje, snošaj kao takav. Nego je seks kada hodaš ponosno, kada se držiš uspravno, kada si svjestan samog sebe i kada svi to vide. Isto tako oni su uveli jedan pojam koji je na engleskom sexualness, koji mi se jako svidio. To nije sexuality kao seksualnost, nego sexualness. To je ta senzualnost, bi ja rekla, koju imaju male bebe, koje uživaju biti u svojoj koži. Da li ste ikad promatrali kako se male bebe vole dirati, kako se vole gledati u ogledalo, kako se vole ljubiti? Sexualness imaju recimo mačke, životinje koje vole biti u svom tijelu, koje uživaju u svakom svom pokretu kada se protežu i namještaju. Sexualness odražava tu životnu energiju, što je svakako seks. Energija koja se osjeća živo, koja daje takvu silu. Pošto uopće nije čudo zašto sportaši nemaju snošaj prije velikih utakmica. Zato što mogu iskoristiti tu silnu energiju za sport. Seksualna energija isto možete koristiti za postizanje nekih svojih ciljeva. Recimo, sada je krenula olimpijada. Navodno se u tim olimpijskim selima nakon ovih utakmica i takmičenja ima jako puno seksa. Ne, navodno, to su mi rekli neki ljudi koji su bili na olimpijadi. Zato što su tako nabrijani, puni adrenalina, završi utakmica i moraš se negdje dobro ispraznit. Tako da se uglavnom tulumari, pije i seksa. Ali za mene seks, to kao što vjerujem i za mnoge od vas, nije samo ta kopulacija. To može biti pogled, razgovor u kojem fakat uživaš. Čak dodir ruke. Neko maženje sa osobom koja ti je fora. Može biti totalni seks, užitak kada ti se probude sva tvoja čula. I uopće ne mora doći do zaista kopulacije. Kopulacije. To je sve seks. Zašto je to toliko strašilo?
religije. Zašto je seksualnost proglašena kao za nešto opasno, grešno, krivo? Kako neki ljudi mogu vjerovati da im je stvoritelj u centar njihovog tijela stavio tu životnu energiju, tu elektranu energije i pokretačku silu? I skupili su da je onda to fakat zabranjeno i to je nešto protiv čega se ti moraš boriti. Kada se fakat od toga čovjek odreže, skoro uopće nije živ. To se naravno dogodi i meni se dogodilo kada sam bila bolesna. Imala sam tu dijagnozu. I sve više i više odlaziš, sve manje si živ. Do toga mi se dogodilo da sam zaboravila uopće kako to izgleda. Sjećam se da sam morala učiti kako uživati sama sa sobom. Morala sam se prisiliti da opet masturbiram, da se igram sama sa sobom. Samo zato da ostanem živa. I fakat puno mi je to pomoglo. To stvarno je nešto što je sveti čin između tebe i tebe. I to je nešto za što ne mora niko znati. To je tvoja duboka intimnost. Često to radim sa svojim klijenticama u smislu da ih potičem da ponovo otkriju same sebe. Da otkriju što im je lijepo, što vole, u čemu uživaju. Jer kada se odrežeš od te energije u sebi, ne možeš biti cjelovita osoba. Ne možeš biti istinski živa. Zadovoljna. Ne možemo se rezati ni od kojeg dijela sebe. Puno ljudi ima koji super funkcioniraju kao u životu, ali se boje prčkati po sebi. Boje se meditirati, boje se tišine, boje se biti sami sa svojim mislima. Boje se što će tamo otkriti. To je tako smiješno. Kao da imaš kuću u kojoj živiš cijeli život i koju si ti sagradio i ti si prvi stanar i onda te strah ići gledat što je u potkrovlju. Kao da ćeš naći neke mrtvace koji ne pripadaju tebi. To je sve tvoje. I ako se ne suočavamo sa svojim sjenom i svojim tamnim dijelovima, onda ne možemo biti ni u svojoj svjetlosti. To nam sve treba. A druga stvar je opet to, moja ljubav prema sebi. Ako ne znaš biti sama sa sobom, ako ne znaš u čemu ti uživaš, što tebi paše, što tebe budi, pali, uzbuđuje, zašto bi onda to znao netko drugi? I kako bi mogao? Ako nema nikakav putokaz. I onda imamo očekivanje prema nekim partnerima. I samo ih otpisujemo. Ne, ovo nije dobro. Ali gdje je problem? Ja sam znala reći, ja sam super u kretu i meni je dobro sa svakim.
koga odaberem, zato što ja znam što ja volim. Ja znam što meni paše. I kada sebe počneš voljeti, zaista, onda se ne počneš truditi, seksualni čin onda prestaje biti, kako ja mogu njega zadiviti ili zadovoljiti ili glumiti nešto što mislim da bi on htio ili ona, ako ste muško. Nego onda fakat partner može uživati u tebi i u tvojim reakcijama na vašu zajedničku suradnju. Baš se lijepo biti sa osobom koja isto tako zna šta hoće i šta voli i koja voli sebe i ima čvrste granice. Niko ne voli bleeding hearts. O, kako da te... Svi volimo cjelovite osobe koje imaju svoje ja i svoj integritet i koje znaju reći ne, ovo mi ne paše, ovo nije to. Kada neko pokazuje točno svoje granice, time tebi daje dozvolu da isto tako poštuješ svoje vlastite granice. I to je tako onda lijepo. Baš me zanima koliko će pogleda imati ovaj video. Paket je 21. stoljeće. Možemo li pričati o seksu bez da se to pretvori u nešto prosto, nepristojno, površno? Zašto je tako jaka sila i potreba stavljena izvan granica normala? Čak zabranjena u nekim perspektivama. Nadam se da to nije. Pa kad bližim se 50-oj, već sam sigurno debelo preko polovicu svog života i kako je Napoleon Hill slavno rekao, treba ti polovica života da skužiš kako je život zapravo uradi sam projekt. A Joe Dispenza kaže, prvu polovicu života učiš i onda odjednom osvijestiš da sad to sve trebaš unlearn, odučiti, zaboraviti. I kako je moja terapeutkinja jučer rekla, bila sam kao puna čaša, prepuna. Nije više ništa moglo doći u mene da bih mogla primiti nove informacije. Morala sam jako puno toga otpustiti, zaboraviti. Tako da bi stala u mene nešto novo. To je sad korisno za mene. U prvoj polovici života želimo zadiviti sve druge. Baš je divno kada dođeš u taj dio života, kada ti je totalno ok, da li te prihvaćaju ili ne, zato što ti prihvaćaš i voliš sebe. I onda voliš biti sa sobom. Ja volim biti sama. Tada sam u najboljem društvu. A zezam se, ali znate šta mislim. Jako je korisno biti sa sobom i otkriti što želim, što mi paše, što
što volim. Osoba koja te gleda iz ogledala fakat je najbitnija osoba u tvom životu. I to je najbitniji odnos koji ćeš ikad imati u svom životu jer si ti sam sa sobom od rođenja do smrti. Ni djeca, ni pas, ni roditelji, ni frendovi. Svi oni imaju pravo. Ali kad nije predivno kada se nađeš s prijateljem, kumom, frendom, frendicom koja je cjelovita osoba i možete biti dvije cjelovite osobe, jedan pored drugog, tek onda možete dati jednom drugom sve. Evo, nadam se da je ova hrana za misli inspirativna. Želim vam predivnu subotu. I odite malo vani, povežite se sa sobom i svojim tijelom, hodajte bosi. I budite sretni. To je to. Bok!